Kastav je grad koji raste i u kojem je stanovništvo sve brojnije, a naravno da su onda i potrebe idu sa time. Mislim da, evo, koliko groblje kao takvo, kao objekt možemo pričati o lijepom, ali mislim da će svakako ovo biti novo mjesto gdje će se svi moći uvijek sa svojim bližnjima, ajmo reći, poistovjetiti, spojiti, razgovarati i na nekoj drugoj razini. Mislim da će ovo biti mjesto gdje će im biti ugodno, a naravno da, evo, je neka tema koja je uvijek malo sumornija, ali kažem, mi smo se potrudili sa ovim projektom, sa ovom lokacijom, sa malo izdvojenom pričom da je lakše i pristupiti. Nastavljamo sad i sa sljedećom fazom. Hvala Isus i Marija, sve vas srdečno pozdravljam. Evo, zaista mi je drago što smo se okupili u Kristovo ime da bismo molili Boži blagoslov koji će sići nad ovo groblje. Kada razmišljamo što je groblje, često puta bježimo od groblja zbog toga, zato jer nam je to neminovna sigurnost da ćemo svi završiti na ovom groblju. Ali kad promatramo realno uz crkvu, župnu crkvu, uz naše domove, groblje je mjesto gdje čovjek istinski traži Boga. Groblje je mjesto gdje se čovjek susreće sa svojom stvarnošću i Bog je, groblje je mjesto gdje čovjek iščekuje uskrsnuće svojih najmilijih, a sami time iščekuje svoje vlastito uskrsnuće, odnosno groblje je mjesto gdje se čovjek susreće s Bogom. Pa evo, drage sestre, draga braćo, neka ovo naše groblje ne bude samo groblje gdje ispraćamo svoje najmilije, nego mjesto gdje također, ispraćajući svoje najmilije, tražimo Boga, nalazimo Boga i na taj način rastemo do visina koje označavaju Kraljevstvo nebesko. Mislim se bavi za ovim delom.